To je to, ljudi! Samo par sekundi do kraja, a Bulldozi gube 5 razlike. Moramo pobijediti za ulaz u finale! Nisam ovo rekao par tjedana i baš mi je falilo. Pobjeda! Pobjeda! Idemo u finale! Idemo u... Što ako iskombiniramo te ideje, pa budeš kao medvjed i pokušavaš pobjeći od hrpe trčećih guzica na oružanih laserima za depilaciju? I pokušavaš se vratiti natrag u brlog prije nego ostaneš gol. Možemo to nazvati bijeg gologuzih medvjeda. To je najstrašnija stvar koju sam vidio. Pa osim tata dok jede pileća krilca. Kosti ulaze unutra, Nora, ali ne izlaze van. Daj mi super bubu. Ne, sakrio sam je daleko na mjesto koje nikad nećeš naći. Je li to pokre smeća? Da. Ovaj grad treba super junaka. Ili dostojnog pomoćnika koji ima neke vještine, koji ima nešto. Ja sam ništa. Čak nemam ni hlače. Klinci ih zovu plesni pozivi. O, jedan se upravo dogodio. A sad stižu i domari da počiste nered. Bog ljudi koji izgledaju kao tužne verzije mojih roditelja. Što starci misle o plesnim pozivima? Ja sam Lorenz. Sjedim ovdje svaki dan sa Zekom i Fredijem. Intervjuirao si me prije 3 sata. Da, oprosti, ne vidim te na popisu. Ali ja sam veliki dio tima. Imam svoju podgrupu. Izgledam kao Ryan Gosling. Mama, tata, nadao sam se da ćemo se pronaći i da ćemo ponovno biti obitelj. Ali čini se da vas nikad neću naći. Neću saznati što vam se dogodilo. Jesi li pročitala? Kako mi je neugodno. Baš je glupo. Sigurno mu se neće svidjeti. Ali što ako mu se ne svidi? Biće me sram. Morat ću promijeniti školu kako ga nikad ne bih sreo. Misliš da će opaliti? Stol 4 nije sretan. Ne sviđa se čili? Nisu naručili čili, nego kroasan sa šunkom i sirom. Sigurno? Da, sigurno. Što ti je danas? Napravila si već 100 grešaka. Stolu 2 dala si hranu, stola 6. Stol 8 je dobio omlet umjesto kaše. Rekao sam ti da uvijek zapisuješ. Odjednom nam neka sasvim druga misija privuče pozornost i nikad se više ne vratimo na temu taoca. Imam osjećaj da se ovo već dogodilo. Znam da je. Isto kao što znam da će se uskoro ptica zabiti u onaj prozor. Zatim će Lumen prosuti umak po Volti, a Captain Man će nazvati Kim Danvers. Nećeš vjerovati kakve laži Elliot širi o tebi. Ma daj čovječe, nisam htio započeti svađu. Nisam ja ni na čijoj strani, dobro? Ko je jedva čekao vidjeti ovo mjesto? Ma daj. A sad ga svi možemo gledati 237 dana. Ne! Naizmjence ste mi pokrivali oči za vrijeme strašnih scena. Ljudi, želim svoju mamu. Ron i Annie je u pravu. Ako ne uzmemo stvari u svoje ruke, tko zna tko će nam biti novi trener. Totalno ste lude! Ova oluja je opasna, a i smračuje se i opet ćete završiti u suprotnim kućama. Ne! Cure, prestanite se ponašati kao da ste jači od Zeka Kamačova, jer niste! Ali ne zaboravi, Manči je fora paket za gubitnicu. Što ćeš ti dok me nema? Ne brini, imam velike planove. Piramida Sunca u Meksiku je jedna od najvećih u Mezoamerici. Ovaj srednji dio bi mogla biti nekakva karta, ali ovi simboli na rubovima izgledaju kao da su drevno mezoameričko pismo. Jako bahato za nekog nadjačanog. Odličan hitac, long shot. I opak udarac, pik, squeak. Dobri potezi. Imao sam osjećaj da se znaš boriti.